Kada pravilno podižemo teret, aktiviramo mišiće trupa i nogu. Isto tako kada ga spuštamo. Pravilno sjedanje zahtijeva ispravan položaj nogu, dakle pravi kut kukova i koljena, potpora za slabinski dio kralježnice i opušten položaj ruku. Tijekom više godina težeg fizičkog rada dolazi do potrošnje zglobova kralježnice i ekstremiteta, pa dolazi do pojava simptoma otežanog kretanja, otežanog ustajanja, trnjenja duž ruku i nogu, pojava zakočenosti. Ukoliko dođe do pojave ovih ili sličnih simptoma, potrebno je potražiti savjet i pomoć liječnika fizijatra koji će onda pravovremeno i ispravno usmjeriti u eventualnu daljnju dijagnostičku obradu i uputiti na terapiju i liječenje fizioterapeutima koji provode individualno liječenje.